što se tiče mjera i svega drugog, vidjet ćemo kako će to dalje ići, međutim, evo, počinje nam uskoro i advent, 27. zapravo imamo službeni početak adventa u gradu Zagrebu, ovo je još jedan pandemijski advent, sad već drugi za redom, i isto advent i nakon potresa i svega. Prošle godine nije bilo ni jedne kućice, nije bilo nikakvih događanja, ove godine će ih biti između 60 i 70. To je 3 puta manje nego što je bilo u normalnoj godini, 2019. godini. Nadamo se da ćemo uspjeti u tom smanjenom opsegu odraditi adventa, da to bude sukladno svim epidemiološkim mjerama i odlukama koje će dalje nacionalni stožer donositi s obzirom na to kako će se dalje razvijati epidemija. To je dosta izazovno iz perspektive kulturnog programa, svih koncerata koji su pripremljeni od strane turističke zajednice, grada Zagreba i drugih partnera. Međutim, moramo se snaći u okolnostima kakve jesu. I zato isto bi bilo dobro da se što prije vratimo u normalu i da grad počne funkcionirati. Uostalom, ovo je uskoro božićno vrijeme gdje se svi žele malo opustiti, podružiti i bilo bi dobro da to konačno možemo raditi u normalnim uvjetima.